zahtjev, molba, rješenje, prijava, odobrenje ili neki drugi spis. Sve se to kod nas plaća. Po nekoj metodologiji to se smatra fiskalnim prihodom, ali poslodavci to doživljavaju više kao parafiskalni prihod. Još jedan od tereta koji im itekako otežava poslovanje. Postavlja se pitanje što to plaćamo. Plaćamo zapravo uslugu od strane države koja košta prema unaprijed definiranom cjeniku koji se zove tarifa. Te tarife su određene uredbom o tarifama i doista, kao što ste rekli, rang cijena je različitih, dakle rang cijena za usluge od strane države. Od 30 kuna pa do par tisuća kuna. Umjesto da vam država maksimalno izađe u susret kada želite pokrenuti novi posao, od vas se traži da dostavite papire koje ćete debelo platiti. Plaćanje pristojbe za jedno rješenje o osnivanju privatne škole dođe 3000 kuna. S druge strane, na primjer, ukoliko želite pokrenuti detektivski ured, tarifa je 9000 kuna. Cijene naknada mogu biti znatno veće. Primjerice, u građevini one nisu fiksne, već ovise o veličini projekta. Za građevinsko ulaganje od 50 milijuna eura platit ćete jedan komad papira preko 100.000 kuna. Kod ishođenja građevinske dozvole, kod ishođenja lokacijske dozvole, vi imate pristojbu koja je definirana u jednom varijabilnom dijelu. Znači 0,25 promila od procijenjenih troškova gradnje. Vaš projektant je u obvezi uz dokumentaciju priložiti troškovnik i procijenjenu vrijednost radova, koja može daleko oscilirati od one vrijednosti koja će na tržištu kasnije biti postignuta. Može se reći kako je temeljna postavka čitave priče apsurdna. Javni sektor financira se iz proračuna Republike Hrvatske, pa se postavlja pitanje, zašto ih dodatno plaćamo? Ne spada li to u opis njihova posla? Zašto se ishođenje kopije katastarskog plana uopće plaća? Logičnog odgovora za to nema. To je kod nas naprosto tako. Za njega ćete platiti u biljezima 20 kuna pri davanju samog zahtjeva, koji mora biti pisani zahtjev, da bi vam netko u katastru izdao taj papir koji vam doslovno isprinta. Uz taj zahtjev morate priložiti još dodatno 20 kuna biljega i materijalni trošak koji vam se kreće, ako se ne varam, između 20 i 30 kuna, da li je to A4 ili A3 papir. Čitava priča zahtjeva hitnu intervenciju, smatraju Centru za ekonomske analize. Prvo rješenje je snimanje svih poslovnih procesa za koje se plaćaju upravne pristojbe, da vidimo zapravo stvarni trošak tih pristojbi. Potrebno je ne samo smanjiti iznos tih tarifa, već potpuno ukinuti one koje su besmislene. Uz sve to, trebalo bi informatizirati čitav sustav kako bi on postao brži, jednostavniji i jeftiniji. Edukacija, informatička pismenost upravnih obveznika, odnosno pristojbenih obveznika, i zapravo peto rješenje je stalno zalaganje za bržu, modernu i efikasnu javnu upravu. Vladajući kontinuirano govore kako treba potaknuti ulaganja, a u praksi radi se obrnuto. Država i njena silna administracija pronalaze kreativne načine kako dodatno uzeti novac od poslodavaca, onih od kojih prvotno i žive.